Amaterska dobrotvorna sportska udruga Malo-nogometni klub Kolonija Sveti Dominik Savio iz Slavonskog Broda osnovana je 2010. godine, od kada je uz potporu i suradnju sa župom Sveti Dominik Savio organizirala brojne humanitarne malonogometne turnire na Koloniji u školskoj dvorani osnovne škole Đuro Pilar, čiji je prihod namijenjen za pomoć bolesnoj djeci, ugroženim obiteljima, onima kojima je pomoć najpotrebnija. Sve ove godine, osim što su prikupljenim sredstvima pomogli u liječenju oboljelim pojedincima i obiteljima u potrebi, prikupili su sredstva za novi inkubator u odjelu pedijatrije, klima uređaj u odjelu rodilišta, uređaj za reanimaciju novorođenčadi Općoj bolnici dr. Josip Benčević u Slavonskom Brodu, te su opremili informatičku učionicu osnovne škole Đuro Pilar na Koloniji. U ovoj 2018. godini prikupljena sredstva humanitarnog malonogometnog turnira Kolonija namijenjena su liječenju bolesnog dječaka, a cilj je i nabavka uređaja za odjel kardiologije te sustav za terapiju u odjelu pedijatrije Opće bolnice dr. Josip Benčević. Kako bi zahvalili za sveukupan nesebični dobrotvorni i humanitarni rad, iskazano svesrdno zalaganje, plemenitost i entuzijazam na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.